Evo, nadam se da ste sami riješili treći zadatak. Ja ću sada riješiti zadatke pa možete gledati i provjeriti svoja rješenja. Znači, zadatak je bio minus 5 plus x jednako 7. Zadatak riješi jednadžbu i provjeri rješenje. Znači, sa lijeve strane nam ostaje x plus x, pa ovaj plus ne moramo pisati, 7, a minus 5 mijenja stranu, pa je plus 5. 7 plus 5 je 12. I sad ćemo provjeriti rješenje. Pa znači minus 5 plus, umjesto x pišemo 12, jednako 7. Minus 5 plus 12 je 7 i to je jednako 7 koji se nalazi s desne strane, znači rješenje A zadatka je 12. Idemo na B zadatak koji glasi 3 minus x jednako 2. Znači ostane nam ovdje minus x jednako 2, a 3 mijenja stranu, ali mijenja i predznak, pa će onda pisati minus 3. Minus x jednako 2 minus 3 je minus 1. Rekli smo da ne može biti kraj x-a minus, pa ćemo sve pomnožiti sa minus 1. Minus x puta minus 1 je x, a minus 1 puta minus 1 je 1, jer dva minusa kod množenja daju plus. Znači rješenje x-a je 1. Idemo provjeriti. Provjera da vidimo, znači 3 minus x je 1 jednako 2. 3 minus 1 je 2. Znači lijeva strana je jednaka desnoj, dobro smo izračunali. C zadatak je x minus 7 jednako minus 2. X nam ostaje, na desnoj strani imamo minus 2, a minus 7 prebacujemo na drugu stranu i pišemo plus 7. X jednako minus 2 plus 7 je 5. Idemo napraviti provjeru. Znači provjera, umjesto x-a pišemo 5 minus 7 jednako minus 2. 5 minus 7 je minus 2. I vidimo da je to jednako minus 2 i rješenje je 5. D zadatak, y minus 4 jednako 0. Znači ovdje nam ostane y jednako, 0 ne moramo pisati, a ovdje pišemo 4, jer minus 4 prebacimo na drugu stranu, mijenja predznak, pa je samo 4. Radimo provjeru. Znači 4 minus 4 jednako 0. 4 minus 4 je 0 i to je točno. Idemo na E zadatak. E zadatak glasi x minus 4 jednako minus 2. Znači x ostaje s lijeve strane, minus 2 prepisujemo, a minus 4 mijenja stranu, pa mijenja i predznak, plus 4. X jednako minus 2 plus 4 je 2. Znači rješenje je 2. Idemo napraviti provjeru. Znači provjera, umjesto x-a pišemo 2, pa je 2 minus 4 jednako, treba biti minus 2. I je minus 2. Znači 2 minus 4 je minus 2 i to je jednaka desnoj strani. F zadatak je minus x plus 3 jednako 1. Znači ovdje nam ostane minus x jednako 1, a plus 3 mijenja stranu, pa mijenja i predznak. Minus x jednako 1 minus 3 su minus 2. Opet kraj minusa, kraj x-a imamo minus, pa ćemo sve pomnožiti sa minus 1.
Minus x puta minus 1 je samo x, a minus 2 puta minus 1 je 2. Idemo napraviti provjeru. Znači, umjesto x-a pišemo 2. Minus, pa umjesto x-a ide 2, plus 3 jednako 1. Minus 2 plus 3 je 1 i to je jednako 1. G zadatak. Minus 3 minus x jednako minus 2. Minus x jednako, znači ovdje smo prepisali minus x, minus 2 prepišemo, a minus 3 ide mijenja stranu, ali mijenja i predznak, pa je plus 3. Minus x prepišemo, a minus 2 plus 3 je 1. Ovdje imamo minus, pa smo rekli kad god uz nepoznanicu imamo negativan predznak, pomnožit ćemo ili podijelit ćemo sa minus 1. Kada množimo s 1 ostaje ista apsolutna vrijednost, jedino se mijenja predznak. Pa je onda ovdje x jednako minus 1, jer 1 puta minus 1 je minus 1. Idemo napraviti provjeru. Pa onda minus 3 minus, pazite, ali u zagradu ide minus 1, jer x je minus 1, jednako minus 2. Prepisat ću minus 3, minus ispred zagrade mijenja predznak broju u zagradi, pa je tu plus 1, jednako minus 2. Minus 3 plus 1 je minus 2 i to je jednako minus 2. Znači rješenje je minus 1. H zadatak. X minus 13 jednako 17. Znači s ove strane nam ostane x. Na drugu stranu stavljamo 13, ali mu mijenjamo predznak, pa će imati plus 13. I x je 30. Radimo provjeru. Znači umjesto x-a pišemo 30 minus 13 jednako 17. 30 minus 13 je 17. Znači lijeva strana je jednaka desnoj i izračunali smo točan rezultat. Evo ovdje ću staviti i zadatak. Minus x plus 4 jednako je 5. Znači s lijeve strane nam ostane minus x, na desnoj strani nam ostane 5, 4 mijenja stranu pa je minus 4 i minus x jednako 1 jer je 5 minus 4 1. Opet uz x imamo negativan predznak pa ćemo sve pomnožiti sa minus 1 i x je minus 1. Radimo provjeru. Provjera znači minus, pa u zagradi minus 1 plus 4 mora biti 5. Minus ispred zagrade ovaj broj mijenja u predznak pa je to 1 plus 4 jednako 5. I je 5 jednako 5. Evo, sad smo provjerili treći zadatak.